iz kabineta sa predsjednikom Milanovićem, sa njegovim suradnicima, gdje smo došli razgovarati upravo o budućem kandidatu za načelnika glavnog stožera. Mi smo usvojili predlog predsjednika Milanovića i kao što ste vidjeli danas na vladi je donešena odluka i bit će upućeno sutra u 10 sati na saborski odbor kandidatura generala Kundida za načelnika glavnog stožera. Jeste li vi odmah njemu rekli izrazili? Nakon 23. 3. ne vraćaju klupe i da u svibnju idemo na izbor. To još uvijek nije potvrđeno, to još uvijek nije situacija o kojoj možemo govoriti da je donešena odluka o datumu izbora ili o datumu raspuštanja sabora. Dobro, koji je vaš stav oko toga? Je li logično da to bude ipak svibanj s obzirom na svu dinamiku odluke vlade? Pa nema, moj stav je da izbori moraju biti kao što su svi do sada prije mene to rekli, pa naravno, tako kaže zakon i Ustav, da bude u ustavnom roku, zakonskom roku, i on će biti, da li će to biti 5. mjesec, će biti 7., 6. ili 8. mjesec, u ovom trenutku, po meni to nije toliko ideje. Zašto u vladajućoj stranci toliko dogovlačite s tom? Dogovlačimo, ništa, kad sve što ćemo napraviti bit će u okvirima zakona i ustavnih rokova, nema dogovlačenja ničemu, zakonski mora biti do 9. mjeseca, do 9. mjeseca će biti izbor. Ok, ne dogovlačite, ali nikako da presjećete koji je to datum? Na vrijeme ćete sve saznati, bez brige budite. Na vrijeme ćemo svi saznati i stranke i javnost i mediji da se možemo pripremiti i vi da se možete pripremiti i stranke da se mogu pripremiti za svoju kampanju i da ljudi mogu odlučiti za koga će vas. Sve će biti na vrijeme, bez brige. Je li ovako biti što se tiče šefa? Što se tiče garancije, u nekakvom pisanom smislu, ne. Mi smo razgovarali i kroz razgovore smo te teme otvarali i dogovarali se kroz razgovor. Ja mislim da je to dovoljno, da smo na dovoljno ozbiljnoj razini da se na takav razgovor i s takvim ljudima u samom razgovoru možemo računati na ono što smo dogovorili kada smo razgovarali. Rekli ste sutra u 10. odbor u Saboru? Sutra u 10. sati odbor, saborski odbor, da. I kako je sad procedura nakon odbora? Znači, nakon saborskog odbora upućuje se prijedlog vladi, vlada upućuje prijedlog predsjedniku države i predsjednik države donosi odluku. Što bi to značilo, evo, u najboljem slučaju, kada bi gospodin Kundid uistinu mogao doći na svoju buduću poziciju? Čim potpiše predsjednik Milanović tu odluku, to je gotovo. Nakon toga, naravno, ide primopredaja koja će se dogoditi između sadašnjeg načelnika glavnog stožera, admirala Hranja, i naravno novog načelnika glavnog stožera, generala Kundida, ali to je čista procedura, jedna tehnička stvar. Danas je zadnji dan.